Dobrodošli u još jednu emisiju Školske lige. U ovoj emisiji družili smo se sa učenicima osnovne škole doktora Vinka Žganca iz Kozari Boka. Bili smo ugodno iznenađeni kako su se pripremili za prezentaciju svoje škole i s koliko motiva i želje su nam pokazali u čemu su najbolji. Odigrana je košarkaška utakmica McDonald's Kupa između domaćina osnovne škole doktora Vinka Žganca i osnovne škole Žitnjak. Udruga Volim sporte opet je bila aktivna i dovela sportaše u školu. Održana je sportska tribina i druženje između učenika i profesionalnih nogometaša. U goste školarcima došli su nogometaši nogometnog kluba Lokomotiva, koji su pedantno i strpljivo odgovarali na zanimljiva pitanja brojnih učenika. U istočnom dijelu grada Zagreba nalazi se osnovna škola doktora Vinka Žganca. Nju pohađaju najmlađi stanovnici dvaju naselja Kozari Boka i Kozari Puteva. Škola broji 730 učenika, a taj se broj svake godine sve više povećava. Pa tako i ove godine očekujemo prvašića nekih 140 do 150 novih učenika, što će nama predstaviti možda mrvicu mali problem zbog toga što su svi prostori u školi pretvoreni u učionice i imamo recimo jedan mali nedostatak prostora. Međutim, kako uvijek imamo suradnju sa gradskim uredom jako dobru, oni su nam tijekom ovih godina omogućili dosta i popravaka na školi i obnovljena je dosta škola. Isto tako, uz njihovu podršku nadamo se i skoroj nadogradnji kako bi riješili problem našeg prostora. Brojni su učenici pripadnici nacionalnih manjina, što ovu školu čini pravom multikulturalnom institucijom. Dosta je učenika, ja ću se osvrnuti, nacionalnosti i romske i albanske i tako dalje, međutim svi izvrsno surađujemo i jako se dobro radi u školi. Radi se puno na tim programima tolerancije, suživota, suradnje i zadovoljni smo općenito sa našim postignućima i radom u školi. Mnogo roditelja aktivno sudjeluje u vijeću roditelja. Kroz razne akcije ostvaruje se lijepa suradnja i jedinstvo učenika, učitelja i roditelja. Humanitarnih akcija zaista imamo puno. Tu bi i ovom prilikom zahvalila i spomenula naše roditelje iz vijeća roditelja, koji često i sami iniciraju takve humanitarne akcije. Naravno, mi ih drage volje u tome i podržimo. Imali smo tako već nekoliko sportskih turnira, taekwondo turnir, zatim turnir u stolnom tenisu gdje nam je bio i gospodin Šurbek, svjetski prvak u stolnom tenisu. Imali smo turnir u plesu pod nazivom Zaplešimo poput zvijezda, gdje je isto gospodin Nikola Skenjua bio sa svojom suprugom Ksenijom. Stvarno, suradnja je izuzetno dobra. Mislim da je teško naići na tako organiziranu skupinu roditelja koji su stvarno spremni uvijek podržati, pomoći i organizirati sami. A osim roditelja, aktivne su i učiteljice koje se redovito druže uz pjesmu. Vaša škola je specifična zato jer ima i vokalnu skupinu učitelja. Možete li nam reći nešto o njima, kasnije ćemo ih i čuti? Tako je. Mi imamo vokalnu skupinu učitelja, odnosno učiteljica, jer nažalost nemamo ni jednog učitelja u toj našoj skupini, koja radi od prošle godine i kao takve, nastupali smo već na jedno, dvije, tri naše školske priredbe, što vidimo da je rezultat i mišljenje roditelja i svih koji su na priredbama pozitivan i mi ćemo jednostavno tako nastaviti dalje tim našim tempom. Osnovna škola doktora Vinka Žganca prošle godine dobila nagradu grada Zagreba. Osim toga, nagrađena je i otiskom srca. Nacionalna zaklada za civilno društvo prošle godine je raspisala natječaj za najbolju volontersku inicijativu mladih. Mi smo se tom prilikom prijavili sa našom akcijom pod nazivom Reciklirajmo za prijatelja, koja je isto inače humanitarna akcija.
odnosno učenici svakog zadnjeg petka u mjesecu prikupljaju stare boce i onda od tih novaca financiramo izlete učenika kojima roditelji nisu u mogućnosti platiti ili im je teže odvojiti novac za te izlete. Tako da smo na tom natječaju osvojili 10.000 kuna nagradu i od tih novaca kupili laptope koji su nam potrebni za školu, za rad u nastavi. Škola već 13. godinu ima srebrni status ekoškole. Kako tvrdi učiteljica prvoga razreda, ove godine očekuje se i zlatni status. Puno rada i muke. Potrebno je redovito, znači imamo vam eko patrole učeničke koje redovito obilaze razrede, znači kontroliraju urednost razreda, urednost dvorišta, imamo ovu eko radionicu, imamo kolegice koje ćete vidjeti isto koje rade na vanjskom uređenju i unutarnjem škole, imamo vrt sa ljekovitim biljem, imamo znači cvijeće koje sade oko, znači trudimo se da budemo stvarno eko. Na eko radionicama učenici se uče koristiti otpad na kreativan način. Papir, vrećica za smeće, plastika i žica sasvim su dovoljni da se naprave mala umjetnička djela. I što radiš trenutno, Mevljana? Radimo pčelice. Kako radite pčelice? Ono od kinder jaja, pa uzmemo žice, zamotamo okolo, zalijepimo kao nos. I što je tebi najdraže na ovim eko radionicama? Pa najdraže mi je bilo kad smo radili afričke maske i za dan žena. Kako ste radili te afričke maske? Jeste to sa temperama ili? Sa kolaž papirom. Super. I čija je bila maska najbolja? Pa Josipova. A nije tvoja? Ne. Dramska skupina osnovne škole doktora Vinka Žganca svake godine postiže visoke rezultate na natjecanjima. Ove godine pobjedili su na Lidranu. Riječ je o predstavi koja se temelji na principu klaunovskog izražavanja. Predstava u principu nema tekst, sve su pokreti, zvuk, kostimi i određena rekvizita. Pozdrav iz predgrađa, kako se predstava zove, je nastao zajedno, uosmišljavali smo je zajedno članovi dramske skupine i ja kao voditeljica skupine, kao što radimo uvijek. To je već i neka naša tradicija, jer smo, ovo nam je sad već četvrti put da odlazimo na državnu smotru Lidrana. A zašto? Zato što već tradicionalno radimo po principima dramske pedagogije i nastojimo stvarno estetski i pedagoški, naravno u dramskom smislu, osmisliti naše predstave. Uvijek radimo zajedno i Pozdrav iz predgrađa je jedna takva predstava koja donosi neke priče iz našeg predgrađa u kojima se mogu prepoznati oni koji su iz našeg predgrađa, iz drugih predgrađa, ali i iz drugih i ostalih nekakvih urbanih mjesta. Kroz uključenost u međunarodni projekt Inkluzije Roma, dramska skupina gostovala je na festivalu kazališta potlačenih u Puli, i to kao predstavnik jedine osnovne škole iz Hrvatske. Razna natjecanja i nagrade ipak nisu jedini motivi za sudjelovanje. Kroz dramske vježbe i igre učenici se razvijaju i sklapaju nova prijateljstva. Oni u principu dolaze u petom razredu, počinju s dramskom i jedna jezgra uvijek ostaje do osmog razreda i može se pratiti taj njihov razvoj od petog do osmog razreda. Naravno, uvijek postoje talentirane učenice koje već od početka daju jako zavidne rezultate, ali ono što je najvažnije, stvara se jedna vrsta zajedništva koja je specifična i koja postoji samo unutar grupe, a ona je vrlo važna u pripremi za nastup, na samom nastupu, nakon nastupa i šire. A učenica Laura otkrila nam je što joj se kod bavljenja glumom najviše sviđa. Pa ti nastupi kada idemo, tipa evo sad smo prošli na državno pa idemo u Primošten i sviđa mi se kako zapravo, misli smo da nećemo proći, onda smo zapravo toliko puno postigli i wow, samo to imam za reći. Radom na školskom listu Cvrkotan učenici razvijaju i literalne vještine. Učenici od prvog do osmog razreda sudjeluju sa svojim literarnim i likovnim radovima. Mi sve učenike koji god žele uključujemo u rad, teme su raznolike,
od događanja u školi, od sportskih susreta, svega što je njima zanimljivo i naravno fotografije osmaša, tako da nakon svega što prođe i kad ode u srednju školu, oni imaju uspomenu na svoju srednju školu, tako da je to svojevrsni trag u beskraju. Osnovna škola doktora Vinka Žganca sudjeluje u brojnim projektima, a posebno je ponosna na projekt Eko škole. Koordinatorice projekta i učenike zatekli smo u vrtu u auli škole. Trenutno sad je ljekovito bilje, koji će pomagati u ovom prostoru i očuvati nekako i okoliš. Osim mene, tu su još koordinatori, naši nastavnici koji su profesori biologije, učiteljica razredne nastave, naša vjeroučiteljica. I osim nas koordinatora djeluje tu još i više nastavnika i evo uključena su i djeca u ovaj projekt. Inače, projekt Eko škole je jedan od niza projekata koji se provode u školi, ali na neki način ponosni smo posebno na ovaj projekt jer je to zapravo međunarodni projekt koji vodi udruga Lijepa naša. Projekt Eko škola ne bi bio toliko uspješan da red ne održava Eko patrola. Ti si član Eko patrole. Što Eko patrola radi? Koji je njen zadatak? Eko patrola svakoga dana pregledava svaku učionicu je li uredna i pazimo na redu svim učionicama. A što ako učionice nisu uredne, onda tužite ili? Zapisujemo i onda kasnije se desi šta se desi. A šta se desi? Većinom kasnije budu urednije i sve. U ovotjednoj utakmici McDonald's Kupa ekipa osnovne škole doktora Vinka Žganca odigrala je košarkašku utakmicu protiv osnovne škole Žitnjak. Voditelj programa, Krešo, na teren je doveo ekipe prvo onu osnovne škole Žitnjak, a potom i domaćine. Krenut ćemo odmah sa predstavljanjem ekipa. Prvo ćemo predstaviti naravno goste kao pravi domaćini. Slijedi nam ekipa osnovne škole Žitnjak. Jeste to vi, dečki? Je, okej. Okay. Pardon. Prvi na ovoj listi nam je Zlatko Kiselj. Molim jedan pljesak za njega. Nakon njega slijedi nam Robert Stjepić. Pozdrav Roberte. Nakon Roberta ide nam Leon Brkić. Nakon Brkića slijedi nam Firgo Hašinović. Nakon Firga slijedi Adis Ćatić. Nakon njega Dominik Glavaš. Nakon Glavaša Dario Agatić. A nakon Agatića još jedan Glavaš, ovaj puta Anto Glavaš. Nakon Ante slijedi nam Matija Ljevar. Nakon Ljevara Adnan Ekić. I posljednji na ovoj listi, ali ne i najmanje bitan, Darijan Šurlan. Sve to pod voditeljskom palicom gospodina Željka Mikleca. Ok, idemo sada na domaćine. Prvi na listi za osnovnu školu Vinka Žganca i kapetan Andrija Pravdić. Nakon Andrije slijedi nam Patrik Koljanin. Nakon Patrika slijedi Goran Galić. Nakon Galića Mateo Antunović. Nakon Antunovića Matej Markovinović. Nakon Mateja Filip Simić. I posljednji na ovoj listi gospodin Lu Massimiliano. Sve to pod voditeljskom trenerskom, profesorskom palicom gospona Marka Bošnjaka. Dok su se dečki zagrijavali, Zbor Kikić opjevao je pjesmu o Eko školi. Yeah.
potom je sve prisutne pozdravila i ravnateljica. Pozdravila bih i nogometni klub Lokomotiva koji će nam se kasnije pridružiti, sve njihove članove koji će omogućiti našim učenicima da postave neka pitanja i dobiju odgovore na njih. I naravno, pozdravljam sve one koji će nas i gledati nakon što završimo s ovom našom emisijom. Neću duljiti, pređimo sada na ono zbog čega jesmo ovdje, znači na jednu poštenu borbu sa puno dobrih koševa, neka pobjedi ko je bolji ili da kažemo tako ko je sretniji i uživajte u igri. Najvažnije je da uvijek kad se bavite sportom, uživate i radite to s ljubavlju. Pobjeda nije važna, važno je prijateljstvo i važno je da se družite. Hvala lijepo. Nakon uvodnog programa počela je utakmica McDonald's Kupa između ekipe osnovne škole Dr. Vinka Žganca i ekipe osnovne škole Žitnjak. U prvom dijelu utakmice zabijeno je vrlo malo koševa, no to nije smetalo navijačima koji su igrače bodrili cijelo vrijeme. U pauzi između prvog i drugog dijela igrači i navijači imali su priliku vidjeti bogato osmišljen školski program. Pripadnice ljepšeg spola osnovne škole Dr. Vinka Žganca također su aktivne u sportu. Pokazale su nam neke ritmičke vježbe. Učenice su izvele vježbu na tlu iz ritmičke gimnastike. Radi se o učenicama koje jedan put jedno vježbaju. Izuzetno su motivirane. To im je jedina aktivnost kojom se bave, ali su aktivne u drugim izvannastavnim aktivnostima i radi se većinom o odličnim učenicima.
Atmosfera u dvorani bila je uzavrjela, pa su se u drugom dijelu utakmice dečki probudili i lopta je češće upadala u koš. Iako su obje ekipe igrale predano i sa srcem, pobjedu je odnijela ekipa osnovne škole Žitnjak, koja je rezultatom 29-10 pobjedila osnovnu školu doktora Vinka Žganca. Poslušajmo kako su utakmicu komentirali treneri ovih ekipa i ravnatelj osnovne škole Žitnjak. Pobjeda je najbitnija, gledajte, važno je da se djeca druže, da djeca se bave sportom, ako je neko bolje, ako, normalno da mi želimo uvijek biti najbolji, ali to nikad nije to pravilo, jel? Tako da, velim, najvažnije je to da su oni zadovoljni, da se bave sportom, da se druže, a ovo ostalo je sve manje važno. Vi mi recite, kakva je suradnja ove škole sa košarkaškim klubom Istok? Pa suradnja je biti od početka, kako je klub krenuo u ovoj školi, znači sva djeca zapravo pohađaju ovu školu i sva djeca kluba, znači preko 40-ak djeca čine košarkaški klub zapravo Istok. I tu smo uspostavili suradnju na temelju igranja školske lige. Ove godine su nastupili nakon dugo godina i dječaci i djevojčice u prvenstvu školskih ekipa 7. i 8. razreda. Znači vi zapravo zajedno sa profesorom tjelesnog trenirate košarkašku ekipu ove škole. Jeste zadovoljni današnjom utakmicom? Dosta sam zadovoljan sa današnjom utakmicom. Dečki su relativno mladi, relativno su novi u košarci. Treba puno toga raditi na elementima igre, ali su pokazali danas jedno veliko srce, tako da ima nade za njih da u daljem bavljenju košarkom ostvare bolje rezultate. I što kažete na atmosferu danas na utakmici? Atmosfera je bila izvrsna, navijači su bodrili obe ekipe i pokazali su fair play obe ekipe i zadovoljavajuću igru. Jeste zadovoljni današnjom utakmicom? Da, jako sam zadovoljan. Sviđa mi se ovaj način okupljanja mladih i popularizacije kako sporta, tako i škola. Evo, očekujemo vas za 2 tjedna kod nas u Žitnjaku i nadam se da ćete isto tako biti zadovoljni i vi, a i mi, jer ovo je stvarno doprinosi popularizaciji. Evo, kažem, prije svega sporta, druženja mladih, fair i korektnoj borbi i evo, očekujem vas i dobro ste došli kod nas u osnovnu školu Žitnjak. A za komentar smo pitali i najboljeg igrača utakmice. Evo, čestitam, ti si danas bio najbolji igrač na utakmici, pa reci mi kako si tako dobar, jel inače treniraš i koliko dugo? Da, treniram 5 godina, kod kuće isto treniram, na treningu volim, na kraju kad igramo puno toga. Kod kuće kad dođem malo sjednem i jedem, onda igram kod kuće vani koš i tako dalje. Jel trebaju košarkaši svaki dan trenirati? Da, uglavnom. Jesu naporni treninzi? Ponekad. Ne znam se baš, ponekad jesu, ponekad nisu. Na kraju utakmice nastala je prava pomutnja jer su mlade sportaše posjetili nogometaši NK Lokomotive, Šime Gržan i Toni Gorupec. Njih je u emisiju dovela udruga Volim sport. Na tribini koja je uslijedila učenici su nogometašima postavljali razna pitanja. Od onih lakših poput pitanja koju poziciju igraju i koji je točan broj igrača na utakmici, do pitanja o tome kako su postali tako uspješni i pazili na liniju. Za početak recite nam vaše ime i kako je krenuo nogometni od početka pa do sada Lokomotive. Moje ime je Toni Gorupec. Nogomet sam počeo igrati sa 7 godina. I bila je preko samo ljubav na prvi pogled. Ja sam Šime Gržan. Nogomet sam počeo trenirati u Zadru. Isti dan kad sam krenuo u školu sa 6 godina sam počeo igrati nogomet. I eto, došli ste do Lokomotive. Gdje su nas sad oni s kojima smo pripremili pitanja? Ja! Ti si jedna od njih, čekaj, gdje su nam dečki? Odi, odi. Evo, prvo ti, sjedi lijepo do gospodina. Ovo su nagrade koje ćete vi podijeliti. Podijelit ćete ih onima koji vam postavljaju pitanja, tako? Tako je, prvo je s nama, tvoje ime? Sudo. Bok. Ajde, postavi dečkima pitanja. Koju mi poziciju igrate? Opa, zanimljivo pitanje. Koju poziciju igrate? Desni bočni. Ovo je desni bočni, a ti? Desni krilni. Desni krilni? Znaš što je desni krilni? Ko obrana, zanim. Dobro. Krilni napad.
ekipa školske lige postavila im je još nekoliko pitanja za kraj. Evo, s nama su danas na utakmici bili dečki NK Lokomotive. Hvala vam na dolasku. Vi ste mladi reprezentativci, pa možete li nam reći kako je u reprezentaciji? Je li napornije nego prije? Pa u reprezentaciji je super. Velika je čast kad te pozovu u reprezentaciju. Velika je čast nositi dres reprezentacije i biti dio toga. Je li to sa sobom nosi neke veće odgovornosti, više treninga? Pa slažem se sa Šijom, to je čast velika, ali što smo stariji, što smo u većim selekcijama, to je i veća odgovornost i obaveza prema dresu i grbu koju nosimo. Recite mi vaš put, niste odmah igrali u Lokomotivi, kako ste došli u veći klub, što je bilo potrebno? Pa evo, moj put je takav da sam sa 6 godina započeo trenirati nogomet u Zadru i nedavno, prije 2 mjeseca, sam potpisao za Lokomotivu. U tebe, Stanje? Ja sam iz Dinamove omladinske škole, došao u Radnik iz Sesveta i onda sam iz Radnika iz seniorske druge lige došao u Lokomotivu. Okay. I kakva vam je bila danas utakmica? Danas su igrali košarku, ali što vam se čini? Pa svakako mi je drago vidjeti djecu da se bave sportom, to je jedan veliki plus, tako da mi je bilo lijepo i drago biti ovdje, prisustvovati ovom događaju. Okay. Eto, dečki, hvala vam još jednom što ste došli i želim vam puno sreće dalje. Došli smo do kraja 62. emisije Školska liga. Sljedeći tjedan vam pripremamo nove priloge i zanimljivosti iz svijeta sporta. Gledajte nas četvrtkom u 18.30, petkom u 9.25, subotom u 8.25 i nedjeljom u emisiji Sport nedjeljom. Do tada pozdrav od ekipe emisije Školska liga.